ne mogu da vjerujem da sam potrošila olovku koja mi je bila najbolja olovka u životu. Kada su u pitanju usne. I ne mogu da vjerujem da je nema više, ne mogu da je kupim, ne mogu da je nađem nigdje. Vicon olovka Deep Nude boja, ona debela olovka kao lipstick olovka, odnosno ruž olovka. I neki dan sam bila u Ibn Batuti, bila sam u Mall of the Emirates, bila sam online na Centerpoint, na Lifestyle Golf, nema gdje nisam, svugdje je out of stock i plus nema je, ne mogu nigdje da naručim. A to je bila, znači, u cijelom mom životu najbolja olovka za usne. To je bila olovka koju ste mogli vidjeti na svim prethodnim videima za koju ste me često pitali koja je to olovka. Ali našla sam zamjenu dok ponovo možda ne bude, dok ponovo ne bude na tržištu da se prodaje, ako ikad vrate u stvari iz out of stocka. Odnosno ako ikad vrate u prodaju, tako da ruž koji je danas na mojim usnama je Huda Beauty Trophy Wife se zove olovka i MAC ruž, ovo je Matte Top 09. To mi se baš sviđa, nekako je lijepa nijansa ove smeđe boje, a olovka malo ide više na rozo. Uglavnom ja volim nude boju za usne, jako je teško naći dobar nude ruž koji mogu koristiti, jako mi je teško bilo naći dobar nude ruž koji mogu koristiti na dnevnoj bazi. Ali nema veze, da se vratimo video. Uglavnom ja sam se spremala pa zato da podijelim s vama jer znam da uvijek pitate za ruževe koje nijanse koristim, tako da sad trenutno ove dvije kombinacije. E sad, dobrodošli u pripreme za Ramazan, dobrodošli u novi video. Ljudi, ja ne mogu da vjerujem da će Ramazan uskoro za par dana, odnosno ne za par dana, nisam sigurna kada će objaviti ovaj video, ali Ramazan počinje 12. Ja mislim da je 12. aprila. Dino! Je li da 12. aprila? Ja mislim da je 12. aprila. Ako smo slučajno pogriješili, ja sad ću ovdje negdje na ekranu ako sam pogriješila datum. Tako da vrijeme je za pripreme, ja naravno ovaj Ramazan neću moći postiti zbog baby, ja bi se trebala da porodim u Ramazanu. Tako da ovo će biti definitivno neobičajno za mene, s obzirom da ja redovno postim, da sam redovno postila svo ovo vrijeme naprijed dok sam sa Dinom u braku. Imali smo svoje rutine kada je pitanju post i na neki način smo se upraksali i šta znam, nekako smo svake godine postili i to nam je najljepši mjesec u godine, da budemo iskreni, ali s obzirom da ove godine neću moći postiti, neću sebi dati za pravo da mi bude Ramazan bilo kako drugačiji nego svih do sad Ramazana, odnosno osjećaj da mi bude bilo kako drugačiji od svih prirodnih Ramazana. Tako da, ja ove godine ću da ukrasim stan i ove godine ću da evo snimam vam pripreme za Ramazan i ove godine ću pokušati da napravim da je ambijent što bolji. Također ove godine će nam mama biti ovdje sa nama za Ramazan što će činiti top situaciju i još jedna stvar, dolazi bambina, odnosno baby za Ramazan, tako da će sigurno ove godine biti najposebniji Ramazan ikad. Kada su u pitanju pripreme, Dino i ja smo jučer bili u Mall of the Emirates, počeli smo već da kupujemo stvari za Ramazan. Prošle godine, ako ste nas pratili, gore smo u stanu ukrasili samo sa zvijezdama na prozor, odnosno samo sa svjetlom, jer nismo imali baš puno prostora i nisam ja na vrijeme počela se pripremam za Ramazan. Dok ove godine smo našli dosta malih ukrasa za Ramazan, našli smo, ne znam da ću uzeti na svjetla, definitivno ćemo iskoristiti svjetla od prošle godine. Zvijezda ću naručiti dodatno još jedne jer mi je sad već ovaj ovdje prednji dio, s obzirom da je sad dvosoban stan. Tako da treba nam više ukrasa i tiđiđa. Kupila sam nove jastuke i mislim da ću otići još jednom u shopping do Ramazana, nisam sigurna. Ako slučajno odem još jednom, onda ću vam snimiti i taj ubaciti u ovaj video, ako ne onda možda posebno ili jednostavno neki vlog. Jučer sam našla super stvar, ja da čekam da vam pokažem šta, a sad ću vam baciti video iz mola. I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, and it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes, and you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'll be your light. Be your light. I'll be your light.
all that you've got. Two heavy hearts is not a lie. I will put out all of the fire. We stumble and fall. And it's not a lie. Evo nas sad u Kerforu. Ovdje baš ima lijepih dekoracija za Ramazan. Iskreno nisam nikad ukrašavala na ovaj način kuće, ali eto ove godine baš imam želju da ukrasim na ovaj način. Nešto baš lijepih ukrasa ovdje, tako da ćemo pregledati da vidimo šta ima i onda da skontamo kako će ići, mada mislim da će ići se nekako u zlatnoj nijansi. Nešto mi je najljepša. Šta ti kažeš? Dosta. Za zlatnu nijansu za Ramazan? Zlatna je top model. Dina je u fazonu, samo kupi, bakni se i hajmo kući. A Dina, šta misliš da prije, gdje sad ovo možemo staviti? Ne, ovo je baš prelijepo. Zašto bi ovo bilo lijepo na vrata? Da vam pokažem stvari koje smo na kraju kupili, koje smo donijeli kući. Krenut ćemo od jastuka koje sam našla u Mall of the Emirates. Ljudi, ovi jastuci su toliko nježni, toliko glatki da vama ne mogu opisati. S obzirom da mijenjam sad one krzene, njih sam spakovala u ormar zato što su mi to zimska dekoracija i sad rekao s obzirom da dolazi ljeto, svakako mislim ljeto je ovdje već, i da dolazi Ramazan, htjela sam nekako da sve bude u nekoj zlatnoj boji, nježnoj boji i da mi ostane posle s obzirom da želim sad ove malo hladnije, ljepše jastuke koji su ugodniji kad se leži gleda TV i to, da nisu oni krzneni za zimu koje sam do sad imala. Tako da uzela sam 2 naranđasta i 2 zlatna. Probala sam ih malo prije, evo sad ću vam pokazati na krevetu, baš lijepo izgleda i mislim da ću samo ostati na ova 2. Da okrenem ovako, pošto ovaj je širi, ali da ostane poslije za ljeto, nekako mi je baš lijepa boja, otvori ovdje ovaj dio. Ne znam, meni se baš svidjeli i sviđa mi se materijal, ono, baš. Rekla sam baš 100 puta. E sad, što se tiče dekoracije, uzela sam samo par stvari da probam da im gdje ću ih staviti. I ako mi budu odgovarale, uzet ću još par. S obzirom da su stvarno bili na super cijeni, ovo je 5 dirhama, set za 4 svijeće koje izgledaju ovako. Nisam ove male do sad imala i baš su mi super. I uzela sam naravno pored ove dodatne svjećice da mogu staviti unutra. I onda naravno ove stavite unutra, zapalite, to je to. Ja mislim da ove mogu trajati 4 sata otprilike, ali to baš ide ono najveće za dekoraciju. Uzela sam ovo i ovo je također svijećnjak. Sviđa mi se što je u zlatnoj nijansi i što mi sve ove stvari mogu ostati za stan i posle. Tako da ovo je također za svijeće i ovo ovdje. Ove su mi preslatke. Kako sam ja mislim, to je to kada je u pitanju dekoracija. Nisam puno stvari uzela s obzirom da mi je bio prvi dan da idem u shopping kada je u pitanju Ramazan. S obzirom da ćemo svakako hodati narednih par dana, ako budem uzmala još neki stvari snimat ću vam dodatno, ali ovo su one neke prve, da kažem, pripreme. Mislila sam da ih možda ostavim ovdje na stolu, nekako pored ovog cvijeta ovdje, da bude ukras nekako na centralnom dijelu i ove ovdje okolo. Ili da ih možda stavim tamo u dnevnoj. To još uvijek ne znam kako ću još dekorisati stan. Ovo sam uzela da testiram, da probam, da vidim na kojoj strani ću ih staviti, pa da mogu vidjeti da mi treba još, s obzirom su bile stvarno jeftine, ovo je bilo 15 dirhama, kažem ovo je 5, a ovo je 9 dirhama. Tako da ako mi budu odgovarali da mogu kupiti još i staviti. I još nisam sigurna da li ću na vrata stavljati dekoracije i unutra, da li ću uzimati one veće sjećanke. Tako da ovo je ono što smo uzeli za početak. Prije nego što odjavim video, s obzirom da sam vam rekla kad budem, iako budem išla ponovo u shopping, da ću vam snimati šta kupimo. Danas smo bili u Kerforu i stigli su im jastuci Ramadan Karim, tako da sam uzela 2 koja će ići ovdje u paru s ovim. Ovo su mi sve što baš toliko svidjeli, nježni su, lijepi, baš ramazanski. I ovo je prvi put da imam ovakvu dekoraciju, da baš imam jastuke i sve te male sitne stvari, tako da vam baš nekako ispunjava, čini sretnom i baš mi se svidjeli. Bili su u zelenoj, ljubičastoj i rozoj boji, ali nekako malo sam osjećala da će crnoj baš biti top. Tako da ovo je još jedna dekoracija za Ramazan. Hvala vam puno što ste gledali još jedan video, nadam se da ste uživali. Iskreno, ja čekam da počnem sa okrašavanjem, sa dekorisanjem, još uvijek je rano, neću jer uvijek nekako dekorišem stan dan prije Ramazana. Nekako da baš bude ono ramazanske vibe.
odnosno vibes, i da nekako baš bude prvi dan posta, ono sve ukrašeno u kući, da nekako se lijepo izgleda i da mi daje tu vibraciju Ramazana i nekako bude posebno i da imaju baš nekako da bude poseban stan za taj mjesec. Tako da, hvala vam puno što ste gledali još jedan video, pišite mi dole u komentaru da li vi ukrašavate stan za Ramazan, kako ga ukrašavate, i ako imate link možda za neke super stvari kada su pitanje dekoracije, ostavite dole u opisu da mogu pogledati i naručiti. Eto, hvala vam puno i do sljedećeg puta. Ćao!